3. Stvarali su one ratne 91. temelje hrvatskog zrakoplovstva. Često samo uzornim znanjem i velikom domišljatošću održavali su svoje letjelice i onda kada nije bilo pogodnog goriva, rezervnih dijelova niti aviobombi. I uspjeli su. Od prvih poljoprivrednih i sportskih zrakoplova, od prvih bojler bombi i zapaljivih kanti u manje od 4 godine, što je prema svjetskim mjerilima, barem do sada bilo nemoguće, stvorili su suvremeno i jako vojno zrakoplovstvo. Zrakoplovstvo je takva grana Hrvatske vojske koja je zahtijevala temeljite pripreme i na planu okupljanja ljudi, stručnih ljudi, voljnih ljudi da realiziraju tu zadaću, formiranja, osposobljavanja zrakoplovstva i poslije toga borbenih radnji koje su stajale pred nama. Bitno je da se pripremite, zavisno od meto situacije, kada dođete u taj rejon, da ne bude kašnjenja povremeno, jer smo... Emocije, strah, sve ostaje izvan kabine. Strahu je jednostavno zabranjen pristup u kabinu. Također pilot u letu, za njega postoji samo zadatak i postoji cilj. Taj cilj mora izvršiti, jer se zna kakva je važnost izvršenja tog cilja, posebno za naše dečke koji su dolje na terenu. Koja je to motiviranost onda za njih kada vide da ih mi prelećemo i koja je to panika u redovima onih koje mi direktno pogađamo. Glavni zadaci lovačke eskadrile bili su u samom početku operacije neutraliziranje sredstava veze, znači sredstava veze da bi došlo do dezorganizacije i zapovjednih mjesta koja su bila bitna u tom rajonu da bi naše snage mogle što brže napredovati. Jer je, znamo dobro, rok u satima za operacije bio je isplaniran u detalje i nije se smjelo puno odstupati. Jedna od vrlo bitnih zadaća, što se i očekivalo od lovačke eskadrile, jest djelovanje po mjestima jačih otpornih točaka neprijatelja, na koje su naišle naše kopnene snage. Zrakoplovstvo je stupalo u akciju djelujući po pozivu zapovjednika pojedinih zbornih područja. To je zahtijevalo dosta složenu koordinaciju između snaga kopnene vojske i zrakoplovstva, jer je mogućnost zamjene ciljeva bila vrlo velika. Prostor na kom su izvođena borbena djelovanja je takvog karaktera, relativno veliki prostor, kako po angažiranim snagama, tako i po površini koju zauzima, da je zrakoplovstvo bilo nezamjenjiv element u slamanju otpora agresora, u davanju tempa, brzini realiziranja zadaća. Njihovi letači doista mogu reći da spadaju uspješni, premda se ne vole hvaliti, ali njihovi rezultati govore za njih. Letjeti na ekstremno malim visinama od samo 30 metara, brzinom od 900 km na sat i pritom uspješno pogoditi cilj, dovoljno govori o njihovoj sposobnosti. Radili smo stvari koje, ja mislim, u knjigama jednostavno nema ih za pročitati. Napad sa ovim tipom aviona na točkaste ciljeve je nešto što je nemoguće sa sredstvima koja mi imamo. Ti su napadi vršeni gotovo iz jednih izuzetno teških uvjeta, pogodci su bili gotovo direktni. Ja ću vam dati samo jedan primjer, recimo napad na aerodrom Udbinu. Ni u jednoj knjizi se nikada neće spomenuti da je moguć napad sa 2 aviona. Mi smo to izvršili i čak vratila se posada nazad.
Zbog preciznosti pogodaka i velike brzine od otkrivanja cilja do naleta borbenih zrakoplova, neprijateljsko zapovjedništvo u nekoliko je slučajeva dalo ocjenu kako je NATO zrakoplovstvo pomoglo Hrvatsku Oluju. Poznavajući našu tehniku i uobičajene standarde, nisu mogli vjerovati da je takvo što moguće, pa su panično Je govorio o pojedinim segmentima borbenog djelovanja Hrvatske vojske, pa tako i zrakoplovstva. Naime, sasvim smo pouzdano saznali koje su oni u međusobnim razgovorima, u međusobnom informiranju davali da zrakoplovstvo leti u parama, njihove riječi citiram, parastura, i da im onemogućava sve organizirane pokrete. Presudna je zapravo bila taktika uporabe naših zrakoplova. Koristili smo minimalne visine leta, znači prateći teren, dovoljno nisko da nas ne može otkriti radarski sustav nijedan, odnosno da nas vojnici na terenu ne mogu gađati praktično jer je to trenutak preleta iznad njihovih glava. U akciju su bile uključene i letjelice iz sastava transportne eskadrile. Osnovne zadaće naše postrojbe su u svakom slučaju prijevoz ljudi, ranjenika u ratnim uvjetima, odnosno prijevoz materijalnih i tehničkih sredstava. Diljem Lijepe naše, jer avion koji stoji iza mene upravo ima te mogućnosti da slijeće na vrlo kratke terene. Veliku ulogu u operaciji imala je i zračna baza Lučko. Letjelice iz ove baze, uglavnom helikopteri Mi-8, prevozili su borbeni materijal, premještali ljudstvo, odvozili ranjenike. I puni sastav eskadrile borbenih helikoptera Mi-24 iz zračne baze Pleso jamčio je uspjeh operacije. Osnovni zadaci u svim dosadašnjim operacijama koje smo imali, to je između ostalog bilo je zrakoplovnog tehničkog sastava i letačkog rukovodnog sastava. Pored globalnog rezultata Hrvatske vojske i u Pustinjskoj Oluji, koja je nama dosta uzor, iako su bitno drugačiji uvjeti u kojima je ona odvijena, i naše Oluje, da su rezultati doprinosa zrakoplovstva, mogli bi reći nekako, dosta moguće ih uspoređivati i možemo se, obzirom na broj angažiranih zrakoplova, obzirom na teritoriju, možemo reći da su tu polučeni rezultati negdje približni kao što su ih polučili oni u Pustinjskoj Oluji. Ali nas raduje što je u našoj Oluji rezultat doprinosa zrakoplovstva sveukupnim naporima Hrvatske vojske negdje približan doprinosu koje je ono imalo da se savlada protivnik, da se da visok tempo operaciji i da se u relativno kratkom vremenu ta operacija završi. Cijenimo da je tu doprinos i našeg zrakoplovstva, kao što je i savezničkog zrakoplovstva u Pustinjskoj Oluji bio negdje tako približen. Hrvatske zračne snage svoju punu osposobljenost, a koja se pokazala dostatnom što je neprijatelj najbolje uočio u operacijama Bljesak i Oluja, i dalje razvijaju. U uvjetima embarga na oružje, osnovni nositelj razvoja i učinkovitosti i dalje ostaje čovjek. Stručnjak, visoko motiviran, koji iz postojećeg može izvući maksimum.